na odaziv na ovu preskonferenciju, kako smo svi svjedoci, po prošle srijede je zahvatilo ogromno nevrijeme, struka kaže do sada neviđene snage, Republiku Hrvatsku, znači prostor od slovenske granice do srpske granice. I u tom prostoru, osim šteta na objektima, vozilima, infrastrukturi, ogromna šteta nastala je na šumama. Do današnjeg dana brojimo tu štetu i došli smo do cifre od 1,5 milijuna kubika, što je 1/3 godišnjeg etata hrvatski šum. Taj razmjer štete nije isti na svim područjima. Imamo Istru koja je imala manje, prostor do Vinkovaca gdje imamo do današnjeg dana cirka 850.000 kubika. To je dvogodišnji etat. Znači, u Spačvi, u najkvalitetniji hrvatski i evropski šumov. Ta katastrofa koja se dogodila, odmah je na neki način obvezala sve nas da promptno djelujemo. Prva 2-3 dana stavili smo se na raspolaganje lokalnim stožerima civilne zaštite, ljudstvo i tehnika hrvatskih šuma i raščišćavanju prometnica. Nakon toga pristupili smo snimanju terena da napravimo prve procjene šteta i došli smo do danas do ovih rezultata. Vjerujemo da te štete će proći 1,5 milijuna kubika, što je u ovom trenutku po cijenama, kad govorimo financijski, negdje oko 130 do 140 milijuna eura štete. Ali šteta je napravljena i mi smo brzo djelovali kroz protekli par dana. Napravili smo sve preventivne korake kako bi se apsolutno umanjila šteta, kako bi se što prije došlo na teren. Evo danas smo tu, vidimo da maksimalno promptno djelujemo iz čistog razloga što nakon štete i vjetroloma i izvala na ovakvim temperaturama pojavio se sada vrlo brzo štetnik, on se širi i onda uvećaje još puno više tu štetu. Mi ćemo apsolutno napraviti preraspodjelu naših planova koji smo donosili na početku nove godine, jer smo sada u ovom trenutku neplanirano, znači zbog ovih oluja, dobili velike količine drva na određenim područjima, a plan je bio ujednačena sječa na području cijele Hrvatske i vrlo je bitno da u što skorijem roku prilagodimo plan o novo nastaloj situaciji, da nasječamo zdrave šume, a ovo da čeka ove vjetroizvale i vjetrolomi. Prema tome, to je prvi korak, drugi je korak da što je prije moguće, napravimo sve one tehničke radnje na tim prostorima da počnemo oslobađati taj prostor zbog obnove šuma i pripreme za obnove šume, poglavito znači ti područja koje su šire u većim količinama zahvaćen Spačvanskog bazena gdje je, napominjem ponovo, najkvalitetnija šuma hrasta i ta obnova koju će trebati vrlo brzo pripremiti da bi se uklonila sva ta uništena šuma, da bi se stvorio prostor za podizanje mladih šuma. Znači, nema nam sada mirovanja, cijelo ovo ljeto će se intenzivno raditi da se što prije sve to izvadi vani, oslobodi prostor i da počnemo sanirati štetu kroz podizanje već ove jeseni tamo gdje je moguće novih nasada.